Prvo oglašavanje Ane Ćurčić nakon što se nije pojavila na suđenju sa Ivanom Marinkovićem. Ovo je prava istina Ana Ćurčić i Ivan Marinković danas su imali zakazano ročište povodom tužbe koju je Ana podnela protiv zadrugara zbog uvreda koje je izneo na njen račun. Ivan je napustio elitu u pratnji članova produkcije, a ekipa portala Srbija danas ga je uslikala ispred drugog osnovnog suda u Beogradu. Ivan je pušio cigaretu i nije ni sa kim razgovarao pre nego što je ušao u sudnicu. Međutim, svi su se pitali zbog čega se Ana nije pojavila na današnjem ročištu, a portal Srbija danas je kontaktirao Ćurčićevu kako bismo saznali o čemu je zapravo reč. Nisam išla zbog poslovnog puta i projekta koji moja medijska kuća Hype ima rekla nam je Ana. Na pitanje kako komentariše Marinkovićevu opasku da će je razbiti sljedeći put na sudu, Ana Ćurčić poručuje, njegov um na milosti i nemilosti svoga jezika, treba naučiti biti mudar čovek, a samim tim i da drži svoj jezik pod kontrolom uma. Podsjetimo, Ana je nedavno postala član tima Hype televizije i dobro je prihvatila svoj novi posao kao i svoje kolege. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.